božićno misno slavlje u katedrali Svetog Jakova u Šibeniku predvodio je šibenski biskup Tomislav Rogić. Rođenjem u jaslicama Isus svojom poniznošću želi osvijestiti čovjeka, spasiti ga od ispraznosti i laži kojima je sklon. Želi mu pokazati da je sam Bog postao maleno bespomoćno dijete, potrebno skrbi svojih roditelja, slabašan i ranjiv, potrebit ljubavi i pomoći drugoga. On koji ničim nije uvjetovan, ograničen, sebe je učinio slabim, uvjetovanim i ograničenim, poručio je biskup Rogić u homiliji. Rođenjem u jaslicama Isus svojom poniznošću želi osvijestiti čovjeka, spasiti ga od ispraznosti i laži kojima je sklon. Želi mu pokazati da je sam Bog postao maleno, bespomoćno dijete, potrebno skrbi svojih roditelja, slabašan i ranjiv, potrebit ljubavi i pomoći drugog. On koji ničim nije uvjetovan, ograničen, sebe je učinio i uvjetovanim i ograničenim. Što je moglo natjerati svemogućega da se toliko ponizi? Zašto je izabrao takav put spasenja čovjeku? Zašto nije upotrijebio svoju svemoć, nego ju je odložio i pred čovjekom sakrio? Samo je jedan odgovor na sva ta pitanja. Bog toliko voli čovjeka, toliko mu se želi približiti, toliko ga želi spasiti da postaje jedan od nas. Rodio se Bog i čovjek usred štalice da nam pokaže svu svoju ljubav i koliko želi biti s nama, naš spasitelj. Božić nam tako šalje svoju poruku poniznosti, spasenja i nadasve Božje ljubav. Novorođeni Božji sin, daj da se sva naša razmišljanja ovih dana božićnih pretvore u molitvu. Daruj nam milost da od tebe učimo ljubiti jedni drugi. Daruj nam vrlinu poniznosti da se znamo brinuti jedni za druge. Otvori nam oči duše da te slijedimo kao svoga jedinog spasitelja i jedino ispunjenje svih naših traženja. Po završetku misnog slavlja prema starom običaju brojni vjernici biskupu Rogiću u dvorani biskupske palače u Šibeniku osobno su čestitali svetkovinu Božića.